za medije zbog prijeteće ovršne krize koja nas čeka u listopadu kada istječe moratorij na ovrhe. Ono što nas posebno zabrinjava, nije prošlo ni dva mjeseca od izbora, a vladajući HDZ je odustao od svojeg predizbornog obećanja, a to je da će vratiti ovrhe na sudove. Prema najavama koje čitamo u medijima, ministar pravosuđa i uprave Manenica odustaje od novog ovršnog zakona i najavljuje samo nekakve kozmetičke izmjene. Prema tim izmjenama koje evo, možemo čitati, namjerava se i dalje zadržati javne bilježnike u ovršnom postupku. Smatramo da je to skandalozno. Mi smo i u predizbornoj kampanji tvrdili da nam je potreban novi ovršni zakon i zato ćemo danas, evo, znači naš zastupnik Miletić i predsjednik Mosta Petrov reći će nešto više o tome koliko zapravo ovakav ovršni postupak košta ljude koji su pogođeni ovrhama i što bi trebalo napraviti. Evo ja ću propustiti. Ponaša kao zločesta mačeha prema svojim građanima. Žalosti da ministri, bivši ministri, obećaju u ime HDZ-a povratak ovrha na sudove, a onda oni odu, dođu neki drugi, kao konkretno ministar Malenica, i pokazuje notornu neozbiljnost. Dakle, neozbiljnost koja je nevjerojatna. Zaboravio je na sva obećanja svojih kolega, zaboravio je na obećanja stranaka i dalje vidimo da traje postupak u kojem se štiti javne bilježnike. Javni bilježnici u stvari rade samo ono što im je država omogućila. Država je ta koja je odgovorna, država je ta koja na koncu snosi svu odgovornost za priču javnih bilježnika u Republici Hrvatskoj. Ja bih rekao da se država igra žmurice sa svojim građanima, priča im bajke i obećaje dok traje mrak, a onda kad se upali svjetlo, onda građani Republike Hrvatske shvate da nema te države, da nema, kako stoje stvari, nikoga ko bi trebao brinuti o njima. Najavljuje se da kreće priča gotovo 400.000 novih ovrha. Ako uzmete da javnobilježnička tarifa je negdje od 250 kuna po jednom rješenju, to pomnožimo sa 300.000, dođemo do cifre od 75 milijuna kuna koja ide, dakle, u troškove javnim bilježnicima. Nama je jasno da neki trošak mora postojati, to je u stvari sasvim logično, ali on mora biti najmanje mogući. Isto tako, mi smo vrlo jasno predložili kao Most nezavisnih lista da poput Poljske, poput Estonije, poput Slovenije, toplu vodu ne treba izmišljati. Napose gdje sustav funkcionira, trebamo ustrojiti elektronske sudove. To bi konkretno značilo da bismo imali jedan specijalizirani sud, nekoliko sudaca, nekoliko referenata koji sasvim dovoljno za našu malu državu 3 milijuna i 800.000 građana mogu provoditi pravedni sustav, pravednu priču. Ono što držimo da trenutno nikako sustav nije usmjeren prema dostojanstvu hrvatskih građana, a građani moraju imati svoje dostojanstvo. Kao što ste vidjeli, ovrhe vrate na sudove, odnosno da se prestane s privatizacijom ovršnih procesa. Iz ove priče ste mogli vidjeti zašto. U trenutku kad se navrate na sudove, oni su jeftiniji, efikasniji, a ono što je jako bitno, što se zaboravlja, nekad se postavlja uopće pitanje razmjernosti provođenja ovrhe. Sudovi su ti koji u tom slučaju mogu procijeniti da li radi par stotina kuna netko treba izgubiti kuću ili automobil. A to se događalo u povijesti. Jer to za toga trebaju sudovi provoditi ovrhe, jer oni to mogu napraviti. Zašto je efikasniji? Zato što će biti centraliziran elektronički način. Zašto je jeftiniji? Zato što ćete se ukupno imati 10-20 službenika, par sudaca, par referenata, koji će zamijeniti sve ove javne bilježnike i sve druge koji provode u ovom trenutku takve ovrhe. Dakle, bit će efikasniji, bit će jeftiniji, bit će pravedniji. I država zbog toga ne smije pobjeći od ovoga problema, ne smije prebaciti vrući krumpir nekome drugome.
Ona je ta koja je odgovorna, od nje očekujemo i odgovornost i ozbiljnost.